pozdravljam sve drage goste koji su došli ovdje u hotel Picol u ime domaćina hotela, a i u ime naših zvijezda ovdje plemijskog kruga Solibera. A također vas pozdravljam u ime Koprivničko-križevačke županije i naše skupštine. Također u ime župana i zavjeta. Evo, imamo jedinstvenu priliku da pogledamo slike naših poznatih binaca i zahvaljujem što su odabrali baš taj Picok da pokažu slike i da te slike ostanu malo duže vremena ovdje u Đurđevcu. Iz kulture. Klebinčani iz kulture. Tako, iz kulture. Imamo mi iz kulture to koje smo zove. A, iz kulture. Pardon, iz kulture, ne samo slika. Jer evo, znamo da u hotel dolazi dosta turista i ne samo Đurđevčana, nego i gostiju iz cijele Hrvatske, a i šire. I drago mi je što evo mogu vidjeti u okviru hotela upravo i slike naših susjeda, dakle iz Klebina, ali sigurno da će dobiti volju da vidite slike, da pogledaju slike naših umjetnika i Đurđevca koje također imamo ovdje. Evo, nisam se posebno pripremala za ovaj govor. Pozivala se evo sve skupa da pogledate slike. Ovdje u katalogu ćete vidjeti koje su to umjetnici sve ovdje prisutni i također ćete im moći ovdje sresti porazgovarati sa njima. Evo, toliko od mene za sada. Hvala lijepo. Poštovane dame i gospodo, dragi domaćini, dragi gosti, prijatelji i svi vi koji ste došli večeras u ovaj prekrasni hotel Picok. Ja vas najsrdačnije pozdravljam ispred udruge Hlebinskih slikara i kipara Naive i veselim se da smo večeras vam prezentirali, postavili jednu izložbu slika i skulptura u ovom prekrasnom prostoru. Nadam se da u idući mjesec dana, koliko smo dogovorili da bi ova izložba tu bila kod vas, da će jedan veliki broj ne samo ljubitelja naivnog slikarstva, skulptura, slika, svi oni koji vole to, oni će doći, ali prvenstveno svi oni koji dolaze u ovaj lijepi hotel, da će pogledati ove slike, skulpture, nešto, da ne velim, za sebe zadržati, a s obzirom da dolazi Valentinovo, ja vjerujem da će se bar u neku sliku ili skulpturu neko od tih gostiju i zaljubiti. Dan za ljubljeni, Valentinovo, zbilja mi je prekrasno vrijeme, mi smo ovu izložbu i posvetili Valentinovu, tako smo ju nazvali, Valentinovu u hotelu Picok u Đurđevcu. Hvala svima koji su omogućili da smo mi večeras tu, da su naše slike i skulpture među vama, da mi možemo pokazati ono što smo napravili i prije svega zahvaljujem i turističkoj zajednici grada Đurđevca, gospodinu Mariju Fučeku sa kojim smo dogovarali ovu izložbu i gospodinu Mladenu Balaču. Trenutno ga nema, tu ima neke obaveze, ali do malo prije je bil tu. I prije svega hvala gradonačelniku Gračanu koji je večeras s nama, koji će ovu izložbu malo za koji moment i otvoriti, no prije nego gradonačelnik reći nekoliko riječi i otvori ovu izložbu, ja bih zamolio našeg načelnika, gospodina Hrvoja Gažija, s obzirom da on iz Klebina isto došao sa svojom suprugom tu, da nam se obrati sa nekoliko rečenica i obrati se ovom skupu. Hvala vam lijepo. Dame i gospodo, dobro večer. Drago mi je evo da su Klebine došle Đurđevec. Evo, to je možda prvi korak nakon osnivanja našeg blaga Podravine, gdje smo pokazali na kulturnom planu da smo krenuli sa suradnjom. Nadam se da ćemo i na drugim poljima surađivati, na ekonomskom i na drugim normalno. Ali mi smo Klebinčani tako, samo smo poznati po tom našem slikama, po našim glažama, skulpturama. I kad su nas negdje s davnja 93. osnivali, onda su nas osnovali kao kulturnu općinu, jer mi, nažalost, ekonomski nekakvi prosperitet nemamo, ali zahvaljujući Naivi, slikarstvu, vama, 30-ak koji vas djeluju u jednoj od najagilnijih udruga u našoj općini, mi se evo svi lepo družimo,
vaše slike, skulpture i nadam se da bude tak i dalje. I drago mi je, evo kada je gospod Slavek, moj kolega, uspjel se vrnuti s proslave Seljačke bune da otpre ovu izložbu, pa ja ga još jedan put najtoplije pozdravljam tu pri njem njegovom picog lenju. Evo, dame i gospodo, dobro večer. Često puta govorim, pogotovo u zadnje vrijeme, kako u radnom stažu gradonačelnika ima manje lijepih i lijepih trenutaka. Evo, uvijek sam sretan, naravno, kad ima jako lijep. I naravno da je jedan od tih, i zato sa zadovoljstvom pozdravljam vas, drage plebičanke, plebičani na čelu sa gradonačelnikom, to je naravno stvar, mojim poštovanim kolegom i isto je sa predsjednikom udruge, koji su potrudili da i na ovaj način doista potaknu suradnju između naših općina i gradova, jer kao što je Hrvoje rekao, taj lag koji smo osnovali, za koji smo se borili, da povezuje nas sve skupa, da naše potencijale turističke pa i druge pretvori u nekakve turističke proizvode, mi smo nakon dugog vremena uspjeli, zahvaljujući prije svega ljudima koji su shvatili kad to sve skupa znači i kad bi to moglo u budućnosti donijeti. Mi ste došli iz kolijevke našeg naivnog slikarstva. Dakle, u genima je ono vaše, ja bih rekao, umijeće, znanje, kako baratati kistom, kako baratati ljetom, da bi mogli pretvoriti ono što vidite samo vi i na način kako vidite samo vi u krasna umjetnička djela. Evo, ja sam imao prilike pogledati izložbu i moram reći da mi je doista lijepa i draga. Daj Bog da dođete češće. Evo, mi smo, Mario i ja, došli iz Stubice, preživjeli smo, bila je gadna bitka između plemića i ovoga i seljaka, ali evo, mi smo se nekako izmaknuli između njih i jedva smo doputovali i doista smo želili da ni u tom slučaju ne prepustimo upravo ovaj dolazak. A Hrvoje je rekao još jednu stvar, da se bliži Valentinovo i da bi trebalo to u svakom tom umjetničkom dijelu gledati i nešto što vuče na ono sve što je vezano uz Valentinovo, ljubav i ono sam prvo primijetio da ovom pjevcu fali koka. Ja se nadam da doista on bude se potrudili kako bi riješili taj problem, a vjerojatno da ima i ženskih na slikama, pa će one isto se potruditi na način adekvatnog partnera. Naravno, to je sve mora biti pomalo šala, jer umjetnost je isto tako i ozbiljna stvar, ozbiljan posao, ali izražavanje na jedan poseban način, čak malo, ja bih rekao, drugačije nego što život čini našoj svakodnevnici. Hvala vam lijepo što ste došli ovdje. Nadam se da to nije i posljednji puta, da se budete češće ovdje, da češće budete dolazili, a mi svi skupa, a ne samo mi koji smo ovdje, nego i drugi Đurđevčani i gosti hotela budu uživali vaše djelje. Hvala vam lijepo na vašim valentinovskim darovima i sa zadovoljstvom ovu izložbu proglašavamo.